Dobar dan svima, dobrodošli u još jednom tutorialu. U ovom tutorialu ćemo pričati o još jednom vremenu engleskom jeziku, to je Future Continuous Tense. Mi smo sada obradili već desetak vremena, vreme je da pređemo na sljedeće. Future Continuous Tense znači koristimo ga u dva slučaja. Šta je prvi slučaj? Prvi slučaj znači da bismo izrazili tačno vreme neke buduće radnje i ovo glagolsko vreme služi nam da bismo izjasnili svoje planove unapred dogovorene sastavke. Također je važno znati da future continuous tense često koristim u kombinaciji sa glagolima go i come. Naprimjer, I will be studying at 4 p.m. tomorrow ili what are you doing tomorrow? I am going to go to the dentist. Znači ide kod zubara i sutra će u 4 sata učiti. Znači, to su nam ta dva primjera u kojima, to je naš prvi slučaj, a postoji i drugi slučaj, to je kada nešto znači nagađamo. U drugom slučaju, znači pretpostavljamo, odnosno kao što rekao nagađamo. Anna will be getting married very soon, znači Anna će se udati uskoro. Ne znamo tačno datum i vrijeme Aninog udavanja. Pa, znači, to nam je prvi deo. Sad imamo drugi deo, znači imamo ovako građenje. Što se tiče građenja, ništa posebno, znači pomoću will be, pomoćnim glagolima will, sekund, znači pomoću will be, will plus be, napisat ću. I u nastavku rečenice ide glavni glagol u infinitivu sa nastavkom ing, znači to ćemo sad napisati. Prvo izlazi glavni glagol sa, u infinitivu sa nastavkom ing i to je to. Ovo nam je znači bilo, ovo mi je bilo građenje. Sada idemo pozitivan oblik. Znači potvrdni oblik gradimo tako što ćete to sami već moći učiti iz mojih sljedećih filma. You will be waiting for her, ili she'll be waiting, she'll be having a lunch. Znači, ništa spektakularno. Najobičnija dva primjera u kojima vidite da koristimo shall be have, glagol have, plus ing i lunch, normalno ostaje lunch. Onda šta imamo? Imamo odričan oblik. Odričan oblik također. Znači imamo ovako. She will not be working at 9 a.m. Znači u odričnom obliku možemo primijetiti da se koristi will plus not, won't. Znači najobičniji primjer, također ostaje nastavak ing i to se ništa ne mijenja. I imamo naravno upitan oblik. Ja se nadam da mi već pretpostavite kako se radi upitni oblik. Znači upitni oblik tako što na prvom mjestu rečenici dođe upitna riječ, zatim sledi will plus subjekat plus be plus glavni glagol sa nastavkom ing. Sad ćemo mi to lepo zapisati pa ćete vidjeti. Znači da ako idemo upitna reč plus will plus subjekat plus be plus glavni glagol sa nastavkom ing. Kako to izgleda u rečenici? I znači kako to izgleda u rečenici ovako. What will she be doing when Bob arrives? I mislim, znači kao što vidite imamo prvo what, to je upitna reč.
onda will, znači will, evo ga, pa she subjekat, be doing glagol sa nastavkom ing do plus ing doing, when kada, bob dođe. Tako da to je bilo to što se tiče ovog vremena, hvala vam što ste me pratili, ostavljam vam link za učenje i odjavljam se iz videa. Za sve potrebne informacije posjetite Nedić Production Lab. Ja vam želim prijatan dan.